Nedjelja, 1. ožujka 2026. Ostaće zauvijek upisana u srcima svih koji su tog dana zakoračili u Go-Kart Centar West. Memorijalni turnir u čast Tomislava Opačka okupio je 54 natjecatelja. Danas je bilo odlično, svi smo sudjelovali, to mi je jako drago i puno nas se skupilo da uljepšamo ovaj dan. Tako da sve samo bilo je super, neponovljivo i eto. Pa bilo je odlično, staza je bila zahtjevna, ali uspjeli smo se izboriti do kraja da dođemo do nekog rezultata. Puno ekipe je bilo na stazi, ali zadovoljni sve u svemu. 54 natjecatelja koji su došli ne samo utrkivati se, već i odati počast prijatelju, kolegi i legendi karting zajednice. Od prvog okretaja kotača osjetila se posebna energija u zraku. Format natjecanja, trening, kvalifikacije, pa utrka top 7 žena i top 10 muškaraca. Adrenalin je podignut na maksimum. Svaki izlazak na stazu bio je više od borbe za vrijeme, bio je to krug posvećen Tomislavu. Finale top 10 vozača donijelo je spektakl dostojan uspomene na velikog zaljubljenika u brzinu. Borba kotač uz kotač, pretjecanja na granici mogućeg i nevjerojatna odlučnost obilježili su svaku sekundu utrke. Samo gas. Samo gas. I to je to. Pobjedničko postolje zasluženo su popunili Ivan Markić na prvom, Sebastian Tominac na drugom i Josip Opačak na trećem mjestu. Prvih par krugova je bilo tijesno, ali sam se izborio na početku za svoje prvo mjesto i zadržao do kraja. Konkurencija je bila velika, bilo je puno dobrih vozača, mi smo dali sve od sebe i odvozili najbolje što možemo. Vozio sam već ranije tu, tako da znam stazu i držao sam konstantu i to je to. Dođi i odvozi najbolje što možeš i to je to. Konkurencija je bila jaka, ali eto, izborio sam se. Prošlo je odlično, imali smo par sudara malih, ništa strašno, nadamo se. Sedam najboljih žena pokazalo je koliko je karting sport jednakih prilika. Brz, nepredvidiv i pun strasti. Svaka vozačica ostavila je srce na stazi, a atmosfera je bila ispunjena podrškom i navijanjem. Najbrže 3 dame bile su Ema Stipić, Ana Stipić i Kristina Opačak. Pa probale su me prestići, ali nisu baš uspjele. Bile su i one dobre. Još malo trebaju vježbati. Biće sljedeće godine puno bolje. Memorijalni turnir Tomislava Opačka još jednom je pokazao koliko jedan čovjek može ostaviti dubok trag. Njegov natjecateljski duh, podrška mlađim vozačima i iskrena ljubav prema kartingu osjećali su se u svakom zavoju i pri svakom pritisku na gas. Pa staza je bila dobra, malo zahtjevna, ima puno zavoja, ima mjesta gdje se može i dodat vrijeme i ukrast, ali sve u svemu dobro, zadovoljni. Organizacija je dobra, sviđa mi se ovo kako su napravili, kako smo svi sudjelovali i svi su imali priliku 2 puta isprobati karting. Pa odlično mi sviđa mi se što imaju aplikacije gdje možemo gledati koje smo mjesto osvojili. Tu nam je najbolja staza i najbolji su nam i uvjeti, kartinzi su dobri, zadovoljni smo sa svime, tako da tu nam je top. Pa sve je bilo odlično, dobri su bili uvjeti i nemam nikakve zamjere. Super nam je, družimo se već duže vrijeme i svi se znamo. Top, super, zadovoljan. Super je i sve pohvale organizacije. Vidimo se i sljedeći put.